za obnovu kultura organizirao je ljetnu školu u Zadru na kojoj se okupilo 50 studenata iz cijele Hrvatske. Tema: temelji liberalne demokracije. Predavači: svjetski stručnjaci koji su u različitim područjima savjetovali Busha, Putina i Margaret Thatcher. Ovo je Jose Pinjera, jedan je od predavača na ljetnoj školi. Smatra se ocem mirovinske reforme u Čileu, izumiteljem privatnog mirovinskog sustava. Mlađi brat mu je predsjednik te južnoameričke države, a dosad je svoje savjete o mirovinskoj reformi nudio predsjednicima diljem svijeta. Nakon njegove reforme 80-ih, stariji ljudi u Čileu počeli su živjeti bolje. Posjetio sam predsjednika Putina, ali i predsjednika Busha, predsjednika Clintona, Prodija, predsjednika Josipovića. Vidite, idem diljem svijeta, prenosim svoje iskustvo, a mnogo predsjednika i ministara želi ga čuti. To ne znači da i slijede moje savjete. Centar za obnovu kulture je jedna građanska inicijativa. Udruga je osnovana prije 3 godine u Zagrebu. Glavni cilj je formacija mladih lidera. Znači, mislim da trebamo dati jedan veći doprinos što se tiče i političke kulture. Mladi traže istinu, traže priliku za angažman. Imamo recimo dr. Robina Harrisa, on je poznati povjesničar iz Londona. Bio je savjetnik Margaret Thatcher? Je. Bio je u njezinoj vladi kao savjetnik za unutarnju politiku. Ima veliko iskustvo u praktičnoj politici. Cilj je centra pripomoći u stvaranju mladih lidera u ovoj regiji. Možda jednog dana lider, no ovaj mladić, apsolvent komunikologije i povijesti, na predavanje svjetskog ekonomista stigao je za sad autostopom. Ja došao sam stopom cijelom i Zadar i tako. Stopom ste došli, od kud? Ovo ne smijem preći na televiziji. Možete reći. Neću, možete ću mama i tata gledati. Aha, mama i tata ne smiju znati, onda okej. Okay. Bili ste na predavanju gospodina Hosea i koji je prvi dojam? Pa vrlo kvalitetno predavanje i velika je čast imati takvog stručnjaka na jednom ovakvom događaju. Mislim da to govori puno i organizaciji, a i da se njemu sviđa ovdje. Idućih 5 dana na predavanjima naglasak će biti na pokušaju formiranja ispravnih stajališta kod mladih, uvažavanju mišljenja drugih, razvijanju vlastite osobnosti i na tome što je demokracija i što bi ona trebala biti u praksi. No mladima je, čini se, već prilično jasno. Mislim da smo mi još jedna jako mlada demokracija koja se onako je brzo iz jednog socijalističkog režima prešla na nekakav kao neku demokraciju, neki kapitalizam u kojem smo se teško snašli, ali pošto smo mladi, budemo se mi brzo prilagodili i zapadnoj Europi i mislim da smo na dobrom putu svakako. Imate 22 godine, s kakvim bi vi društvom Hrvatskom bili zadovoljni? Pa malo više tolerantno u svakom slučaju i one koji više cijeni znanje i koji otvara više mogućnosti mladim ljudima. Ova buduća ekonomistica kaže da iz Hrvatske ipak ne bi voljela ići osim ako je nevolja ne pritisne. Optimistična je i vjeruje da će posao naći.